Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Forum 1, emisiju Grada Pule. Večeras pogledajte. Igralište na Valkanama bit će svečano otvoreno 20. svibnja. U novo obnovljenoj dvorani Pietro Ciscuti izvedena opera Noce Istriane. Predstavljen program za Pulsko kulturno ljeto. Više u minutama koje slijede. Radovi na izgradnje nogometnog igrališta na Pulskim Valkanama u završnoj su fazi. Nakon okončanja zemljanih radova postavljene su i svlačionice koje se spajaju na instalacije. Ovih se dana, kako su nam rekli u Pula Sportu, očekuje postavljanje adekvatne podloge na koju će potom biti postavljen umjetni travnjak, no dinamika postavljanja ovisit će o vremenskim prilikama. Za to vrijeme uredit će se okoliš samog igrališta kako bi nakon postavljanja umjetnog travnjaka sve bilo spremno za njegovo otvorenje. Iako je to bilo predviđeno za dan grada zbog peripetija vezanih za protivljenje sječe stabala u svrhu gradnje terena pojedinih aktivista, a i vremenskih neprilika, u Pula Sportu očekuju da bi igralište trebalo biti svečano otvoreno 20. svibnja. Na budućem igralištu sve dobne skupine moći će održavati treninge i igrati utakmice. Podsjetimo, s realizacijom gradnje igrališta krenulo se nakon što je nogometni klub Uljanik svoj pomoćni teren ustupio za potrebe gradnje gradskog bazena, te još bivša gradska uprava obećala klubu urediti postojeće igralište na Valkanama. Projekt je vrijedan 1,2 milijuna eura, pri čemu treba dodati vrijednost donacije umjetnog travnjaka u vrijednosti od 250 tisuća eura, kojeg je donirao Hrvatski nogometni savez, a kojeg će postaviti ovlaštena tvrtka koju je angažirao HNS. Istarsko narodno kazalište ispisalo je dan za povijest. U subotu je otvorena velika dvorana Pietro Ciscuti, a ovaj događaj uveličali su premijer Andrej Plenković i resorna ministrica Nina Obuljen-Koržinek. U povodu otvorenja premijerno je izvedena opera Antonija Zmarelje Noce Istriane, nastala u koprodukciji s riječkim HNK-om Ivana Plemenitog Zajca. Zadovoljstvo je biti u Puli, zahvaljujem gradonačelniku Zoričiću na pozivu da danas budemo ovdje povodom obnove Istarskog narodnog kazališta na operi Noce Istriane Antonija Zmarelje i došli smo podržati sve aktivnosti koje su vezane za kulturu. Drago mi je da je sa mnom i ministrica Obuljen-Koržinek, naši saborski zastupnici. Smatram da je Pula i Istra praktički jedno veliko kulturno središte Hrvatske. Ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek izrazila je zadovoljstvo otvaranjem obnovljene dvorane, ocijenivši to velikim danom kako za Pulsko kazalište, tako i za Pulu, ali i za hrvatsku kulturu. Drago mi je da se večeras kao prva predstava postavlja koprodukcija između Istarskog narodnog kazališta i Hrvatskog narodnog kazališta u Rijeci i odaje se počast Marelji kao velikom istarskom, velikom hrvatskom umjetniku koji je u vremenima kada nije bilo lako tako putovati i ostvarivati karijere na stranim pozornicama učinio upravo to i ostao zapisan u povijesti naše glazbe. Gradonačelnik Pule Filip Zoričić poručio je kako se upravo u Istarskom narodnom kazalištu isprepliču svi tonovi slova i zapisi vremena koje je, kako je rekao, iza i ispred nas. Ovo kazalište je starije od zagrebačkog, riječkog i splitskog 20 godina. Ovom kazalištu je 1931. godine pušten prvi zvučni film. Ovo je itekako važno povijesno mjesto svih nas koji živimo ovdje i koji živimo za ovaj grad. Ali ovo danas je i povijesni trenutak i za Pulu, i za Istru, i za Hrvatsku. Ja ću reći najljepši dan u godini. Uoči izvođenja opere Noce Istriane prisutnima se obratila unuka Antonija Zmarelje. Od srca vam zahvaljujem na ovoj izvedbi koja će na način vrijedan divljenja pridonijeti pobuđivanju pozornosti oko fascinantne glazbe Antonija Zmarelje, koja se napokon vraća kako bi pobudila interes koji zaslužuje kroz važne inicijative u Hrvatskoj, Italiji i inozemstvu. U obnovu dvorane utrošeno je gotovo milijun eura.
iz proračuna grada Pule. Za obnovu je izdvojeno oko 90% vrijednosti investicije, a preostala sredstva osiguralo je Ministarstvo kulture. U galeriji Vincent iz Kastva INK Gradskog kazališta Pula uoči premijere Smareljine opere Istarska svadba otvorena je istoimena dokumentaristička izložba posvećena njemu u čast. Izložba predstavlja neke od najnovijih ilustracija i podataka vezanih uz maestra Antonija Zmarelju s posebnim osvrtom na građu vezanu uz njegovu operu Istarska svadba. Uz to, izložba je jedna od brojnih sadržaja programa kojemu se Društvo Zmareljana posvećuje kako bi što zanimljivije predstavili pulskog glazbenika, ilustrirali njegovu prisutnost na svjetskim opernim scenama te poticali nove izvedbe njegovih opera. Ova izložba sa 19 panela izgleda relativno jednostavno, ali nije. Ona je dokumentaristička, ona je ozbiljna, ona je izvor informacija, ona je platforma za daljna istraživanja, daljnu popularizaciju, daljna objavljivanja djela, nadam se da ćemo to uspjeti učiniti, biblioteku koju smo nazvali AS. Za mene, Antonija Zmarelja je AS. Cilj izložbe je predstaviti i promovirati pulskog skladatelja, naglasiti posebnost opere i obilježiti njegovu 170. godišnjicu rođenja i 130 godina od nastanka Istarske svadbe. Zmareljin je najizvođenije opere u kazalištima Europe. Njega se prisjetio i pulski gradonačelnik Filip Zoričić. Kad sam pisao svoju doktorsku disertaciju, onda sam godinu dana proveo pišući je u sobi Antonija Zmarelje. I tamo sam ponekad slušao njegove notne zapise i jednostavno plovio u to vrijeme tada. Soba i dalje postoji, da muzej treba, treba, da muzej grada Pule treba, treba. Ali upravo ta soba je kada budete u njoj, kada boravite u njoj, upravo to osjećanje na jednu drugu Pulu, a na nama je da gradimo istu i bolju Pulu njegovoga vremena. Izložbu prati prigodni katalog sa ilustracijama i svim važnim informacijama o Zmarelji i njegovoj operi Nozze Istriane. Piace perché per esempio è presentata in quattro lingue, quindi non solo il croato, l'italiano che sono le lingue diciamo obbligatorie del posto, ma tedesco e inglese, quindi è una mostra che può arrivare in tutti i posti. Izložbu su svojim prisustvom uveličili predstavnici Vodnjanske zajednice Talijana Nika Tomić i Livio Belči koji su bili odjeveni u Vodnjansku narodnu nošnju. Izložba ostaje otvorena do kraja srpnja, može se razgledati radnim danima od 9 do 14 sati. Poslije seli Vodnjan u galeriju El Magazin. Nakon gotovo 5 mjeseci radova, Trščanska ulica je koncem travnja ponovno otvorena za promet. Na potezu od skoro 1 km od Punte do Omlina rekonstruirana je kompletna prometnica i postavljeno čak 7 km različitih instalacija. Riječ je o državnoj cesti D400 koja predstavlja glavni sjeverni ulaz u grad. Radovi su podrazumijevali obnovu kolničke konstrukcije uz korekciju horizontalnih i vertikalnih elemenata ceste, uređenje nogostupa u cestu, obnovu prometne signalizacije i opreme, sanaciju postojećeg sustava oborinske odvodnje, sanaciju izmještanje fekalne kanalizacije, sanaciju izmještanje plinske instalacije, obnovu elektroenergetske instalacije, izgradnju nove javne rasvjete te rekonstrukciju vodovodne mreže, obnovom postojeće prometnice uz rekonstrukciju postojećih instalacija, podignuta je razina sigurnosti prometovanja. Čelni ljudi Hrvatskih cesta, Pulskog vodovoda, grada Pule te poduzeća Cesta koje je bilo izvođač radova danas su obišli obnovljenu prometnicu te najavili skori početak puno zahtjevnije investicije koja će se nadovezati na Trščansku, izgradnju četverotračne prometnice Veli vrh Pula u vrijednosti od 17 milijuna eura. Zahvaljujem Hrvatskim cestama, Nazoru, izvođačima, evo da smo evo jednu cestu koja je bila u nekakvom zapuštenom stanju obnovili. Grad Pula i vodovod sudjelovali smo sa gotovo malo više od 800.000 eura u ovom projektu. Pa evo, mislim da smo poslali jasnu poruku da svi ulazi u grad budu sređeni i uredni. Vjerujem nakon otvorenja ponuda 6. svibnja za Veli vrh Pula četverotračnu cestu, da ćemo nakon ljeta zajednički krenuti u tom smjeru. Mi ćemo uskoro objaviti do pozitivne vijesti za izgradnju nastavnog
ulazak iz Ranjipa ljudskog puta i za obilaznice, završavamo Mutrinsko na dio kod pošte, završili smo bulevar, evo mislim da je svakom ko dobro vidi jasno na koji način radimo i funkcioniramo. Zahvalan sam na ovoj suradnji Hrvatskim cestama, da smo je uspjeli i u razgovorima i u pregovorima i u nastojanjima zajednički sa gospodinom Škorićem i cijelim timom ljudi ovdje u Puli u Istri da se ova cesta završi. Dakle, vidite da je to reprezento, da je sređeno i sigurno i napokon da ljudi mogu sada ponovno se voziti ovim putem za posao ili grad i svi dobronamjernici i turisti. Ovo je primjer dobre suradnje i kako bi zapravo trebalo obnavljati ceste u samim gradovima, dakle sa kompletnom rekonstrukcijom instalacija i naravno sa obnovom samog kolnika. Kada kreće izgradnja četverotračne prometnice na Velom Vrhu? Pa evo, mi 6. svibnja otvaramo ponude. Dakle, vi znate sami da smo u Istri ograničeni sa sezonom, ne u Istri, nego na cijelom obalnom pojasu smo ograničeni sa sezonom i nastavimo u sezoni ne raditi. Iako će nam taj posao uzeti jednu sezonu, ali planiramo početi raditi u 10. mjesecu, nakon odabira izvođača, ponude za nadzor su otvorene, 6. svibnja se otvara za radove i onda mislim u 10. mjesecu da bi počeli raditi. I kad bi to moglo biti gotovo? Ha, bit će gotovo u roku 18 mjeseci, 2 godine. Vidjet ćemo sad kako ćemo sa regulacijom prometa uspjeti. To znamo i sami da je dosta intenzivan promet na tom području. A imamo i željeznički promet. Mi upravo smo naručili laborat, tehnički prometni laborat za prometovanje željeznice za vrijeme radova. Obnova Trčanske koštala je gotovo 2,5 milijuna eura bez PDV-a, od čega se na Hrvatske ceste odnosi 1.700.000, na Pulski vodovod 445.000, te na grad Pulu 321.000 eura. U Coworking centru održana je konferencija o gospodarstvu koju su udruženim snagama organizirali grad Pula i županijska komora Pula. U sklopu konferencije održana su 2 panela sa naglaskom na budućnost industrije u Puli i na razvoj održivog turizma. Kako bi se stavio dodatan naglasak na budućnost i važnost razvoja gospodarstva, grad Pula u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom, županijskom komorom Pula, organizirao je danas jednodnevnu konferenciju o gospodarstvu. Aktualne i zanimljive teme, panel diskusije, okupile su uvažene dionike s područja grada Pule, te su u sklopu iste održana 2 panela. Jedan na temu održivog turizma, a drugi na temu budućnost industrije u Puli. Ja mislim da je budućnost u održivim sustavima, u digitalizaciji, u maloj privredi koja je zapravo, koja čini puno sastavnica one velike brodograđevne industrije. Dakle, o tome smo već rekli, toga vjerovatno više ništa na ovim prostorima, ali sva ona popratna, pratića, mala industrija koja ima puno dodane vrijednosti, koja itekako može biti generator napretka i razvoja, o tome moramo razgovarati, a prije toga moramo razgovarati da stvorimo osnove, pretpostavke da bi se ona mogla razvijati. Sam sigurno grad Pula ima potencijala za razvoj održiva turizma, ali ne samo održiva turizma, nama sigurno treba industrija, ali na nama slučaju u koji tip industrije. Meni se čini da i oživljavanje jednog dijela velike brodogradnje je moguće, naravno za neke suvremene tehnologije, da je to neki naš prostor, sigurno i metalska industrija, sigurno i mala brodogradnja, srednja brodogradnja, ono što je temelj grada Pule, što se tiče proizvodnja stakla, cementne industrije, tu treba vidjeti na koji način uskladiti sa nekim suvremenim zahtjevima, da lokalna zajednica zaista bude zadovoljna, vidimo da su otpori dosta veliki, iako su s druge strane ovdje tvrtke uspješne, dakle treba naći neki mudar kompromis da se njihovo poslovanje nastavi, ali da istovremeno utječe na okoliš i kvalitetu života zajednice bude što manje. Prvi čovjek grada Pule istaknuo je kako grad Pula svojim programima i mjerama teži kontinuiranom razvoju pulskog gospodarstva s ciljem stvaranja dinamičnog gospodarskog središta koje privlači investitore i stvara nova radna mjesta. Mi moramo puno više sredstava odvajati za gospodarstvo kao grad, toga smo svjesni. Moramo stvoriti gospodarsku zonu koju grad nema, ali postojeću turističku zonu koju zapravo nemamo, ona je u Uljaniku i tu je onda pitanje redefinicije upravo prostora u Uljaniku koja može biti otvoren za javnost, ali može biti turistička zona i može se držati brodogradnju. Mislim da je to dobar put kojim idemo. Politika tu može javno progovarati, a naravno jednim dijelom je odgovorna država koja mora dati ruku i reći da, to je moguće ostvariti. Jedan od strateških projekata grada Pule u novom ITU razdoblju s akcentom na razvoj poduzetništva je svakako Pulski inovacijski centar. Pulski inovacijski centar je budućnost ovoga grada, Valelunga, u tom smjeru idemo, sredstva inicijalna smo dobili od
ministarstva vezano za IPA mehanizam i to je dobar put. Nama je to jasna nit vodilja u kojem smjeru Pula može ići. Jer dakle mi samo ono potencijale u smislu i građevinarstva i turizma i trgovine, to što govore prihodi i broj zaposlenih, ali zasigurno inovacije, inovacijski centar, start-upovi, nove ideje mladih ljudi, su podica da ovaj grad zaista u 2050. godine bude drugačiji grad. Konferencija o gospodarstvu pored panelista okupila je veliki broj uvaženih dionika s području grada Pule i napunila svečanu dvoranu Coworking centra Pula. U okviru projekta Svjetionik solidarnosti u Coworking centru je održan okrugli stol pod nazivom Paralelna stvarnost, na kojem se govorilo o beskućništvu. Projekt i okrugli stol imaju za cilj čuti potrebe stručnjaka i korisnika te iznjedriti aktivnosti, zaključke i prijedloge promjena zakona kojima bi se unaprijedio rad sa osobama koje žive u oskudici, siromaštvu ili beskućništvu. Partneri u projektu, među kojima je i Pulska udruga Institut, na ovaj su način zainteresiranoj javnosti željeli predstaviti svijet njihovih korisnika te da uz zagovaranje društvene promjene budu i dionici promjena u njihovim životima. Naša iskustva što se tiče naših korisnika, veliki je udio umirovljenika koji nemaju podršku ili nemaju obitelj, znači to je jedan ozbiljan problem. U našoj državi određeni broj ljudi, nažalost, su ljudi koji su eto u jednoj spirali ovisnosti, droga, kocka, alkohol, nevažno, kojima primarni problem je ovisnost, pa je to dovelo i do beskućništva u najčešćem slučaju. Imamo 10% naših korisnika ima završeno fakultete i zaista su visoko obrazovani ljudi, ali su određene situacije i okolnosti dovele do toga. Imamo ljude i mlade osobe koje nam izlaze iz sustava skrbi, koji nemaju stambeno rješenje, nemaju obiteljsku podršku, završavaju kod nas u prenoćištu. Prema službenim brojkama u Hrvatskoj ima oko 2000 beskućnika, međutim iz mreže udruga koje se njima bave, navode kako ih samo u Zagrebu ima toliki broj. Po našoj procjeni u Zagrebu ima preko 1000 beskućnika. Problem je s onima koji nemaju boravište u gradu Zagrebu i to je jedan od gorućih problema jer onda nemaju nikakva prava niti što se tiče grada. Mi primamo sve bez obzira od kud su iz kojeg su grada. Imamo jako puno onih koji su van Zagreba i koji nemaju ni boravište ni prebivalište u Zagrebu. A kroz naš boravak vam prođe godišnje preko 150 različitih korisnika koji dolaze svakodnevno tražiti neku uslugu. Neki dođu svaki dan, neki dolaze jednom tjedno, visi već imaju oni neki svoj ritam. Pročelnica za društvene djelatnosti, mlade i sport grada Pule, Ivana Sokolov, govorila je o važnosti suradnje između jedinica lokalne samouprave, ustanova i institucija, te nevladinih organizacija, ali i o percepciji i predrasudama o beskućnicima. Procjenjuje se da ih na području Pule ima oko 300-tinjak. Ono što grad trenutno radi je... Mobilni tim koji ide po terenu svakodnevno mapira ljude na različitim lokacijama. Nitko do sad u Hrvatskoj nije napravio konkretno u svom gradu da može reći imamo toliko i toliko beskućništva, jer ono što je specifično je da je beskućništvo skriveno. Međutim, ono što vidimo je trend porasta osoba koje borave u prenoćištu i ono što je rekla predsjednica udruge Institut, ne znam da li je to spomenula prije u izjavi, da ima do 40 korisnika po noći i da je došla u fazu kada mora razmišljati o tome da nekoga jednostavno odbije jer više nema kapaciteta, odnosno nema mjesta. I to nam je nekakva, ajmo reći, glavna poruka, a to je da beskućnika u našem gradu ima i da se za njih moramo pobrinuti i naći odgovarajući način i rješenje. Projekt Svjetionik solidarnosti financiran je sa 63.000 eura sredstvima Europske unije. Nakon okruglog stola kod fontane na Pulskoj tržnici svečano je otvorena izložba Iza kulisa. U Arheološkom muzeju Istre predstavljen je program Pulskog kulturnog ljeta. U nastavku otkrivamo koga organizatori dovode u Malo rimsko kazalište i arenu. Pulsko kulturno ljeto ove će godine trajati od 30. svibnja do 24. kolovoza, a u tom će se periodu održati brojni programi koje zajedno organiziraju Arheološki muzej Istre, grad Pula i turistička zajednica grada Pule. Ove nas godine očekuje 11. programa, odnosno 3 više nego lani. Krećemo sa festivalom Jazz Waves koji je lani pokrenut u organizaciji turističke zajednice Pula. Tu nas čeka 3 izvrsna jazz programa, zatim
Van festivala čeka nas još jedan jazz program Gonzala Rubalcabe, svjetski poznatog pijanista i dobitnika Gremija niza puta. Najzvučnija imena za širu publiku su Laibach Tivoli Corporation i francuski etno band Plantak, a kad je riječ o klasičnoj glazbi i njeni se ljubitelji imaju čemu radovati. Vrhunac je, kad je riječ o klasici, izvedba opere Madame Butterfly, koju će izvesti opera i balet Slovenskog narodnog gledališća u Pulskoj areni. Čeka nas razni koncerti vrhunskih simfonijskih orkestara, profesionalnih zborova. Direktorica Pulske turističke zajednice govorila je o programu Jazz Waves Festival koji je pokrenut prošle godine. 30.5. imamo kombinaciju domaćih i stranog gosta, Jazz Istra 4 i Mic, koja su sreće Miguel Zenona, koja je onako jedna jazz zvijezda. Zatim 31. imamo Jaka Kopač Quintet i sa Jim Rotondijem. A 1.6. imamo Positive Attitude, to će biti TBF i Hrvatske radiotelevizije Jazz Orkestra. Onako, to bi mogao biti jedan zanimljiv program gdje imamo spoj nekih dva žanra, ajmo to tako reći. Darko Komšo, ravnatelj Arheološkog muzeja Istre, podsjetio je danas da je Malo Rimsko kazalište jedino sačuvano antičko kazalište na području Hrvatske, te dodao. Ideja je da ne idemo sa programima koji su visoko komercijalni, nego sa programima koji su visoko kvalitetni i da na taj način u stvari guramo, proaktivno radimo na tome da se kroz nekoliko godina ovaj cijeli koncept korištenja Malog Rimskog kazališta ali Pulskog kulturnog ljeta postane samoodrživ, ali isto tako da se, kao što je rekla i Sanja, smjesti na svjetsku kartu događanja manifestacija koja nisu, kažem, u samoj svojoj osnovnoj mjeri visoko popularna, ali koja su izuzetno kvalitetna po svojoj razini kvalitete. Cijene ulaznica su određene kako bi znatiželjnu publiku potaknule na dolazak i konzumaciju umjetnosti na jednoj od najposebnijih pozornica u Hrvatskoj, a puštene su u prodaju danas putem platforme Entrio. Više informacija može se pronaći na web stranici pulasummerofculture.com, gdje će na jednom mjestu biti predstavljene sve aktivnosti iz programa Pulskog kulturnog ljeta. U Pulskoj gradskoj vijećnici je 25. travnja održana radionica na temu krajobraznog uređenja zone Pragrande. Događaj je zabilježila i naša kamera. Grad Pula ovime nastavlja proces započet 12. travnja, kojim su građani i zainteresirana javnost pozvani da svojim idejama, prijedlozima i mišljenjima sudjeluju u zajedničkom kreiranju programa za raspisivanje natječaja za krajobrazno uređenje zone Pragrande. Na današnjoj radionici sudjelovali su stručnjaci koji su pokrili razne tematike, od održivog razvoja, zaštite prirode, pejzažne arhitekture do permakulture, mikromobilnosti i infrastrukture. Program za uređenje Pragrandea izradile su Ines Hrdalo, izvanredna profesorica odsjeka za hortikulturu i krajobraznu arhitekturu na Agronomskom fakultetu u Zagrebu, i Maja Kireta, ovlaštena arhitektica. Što se tiče krajobraza, mi smo već i dobili smo neke prijedloge koji su vezani upravo za tu zelenu infrastrukturu i za održavanje cjelovitosti sustava unutar cijeloga grada i sagledavanje u biti Pragrande ne kao nekoga otoka, nego kao elementa neke šire slike, odnosno nekog šireg sustava samog urbanog krajobraza cijelog grada. Na području Pragrande već postoji staza Jabuka, koja je prije 3 godine započela, znači u suradnji sa gradom Pula, Pula Herkulaneom i gimnazijom Pula, gdje je do sada već posađeno određen broj voćaka, pa bi bilo svakako dobro da se ta zona i nastavi širiti u nekakvim, da li koncentričnim krugovima ili na neki drugi način kako bude zamišljeno, da se znači očuva postojeća staza Jabuka, nazivamo je stazom Jabuka, tamo je i edukacijska ploča, znači na tragu toga može se nastaviti i sa drugim voćnim vrstama. Po meni to mora biti sadržaj koji će omogućiti roditeljima sa djecom od 20 mjeseci, pošto sam sad djed,
do penzionera za 2 godine u penziju, bilo koja aktivnost, da li treba biciklistička staza, treba, da li treba trim staza, treba, da li treba staza za trčanje, treba, da li treba 5 punktova sa barkarelom gdje će ljudi sjesti i okrijepiti se i popit piće, treba, da li treba, sve treba. Mislim, činjeni se da je to jedan veliki prostor i sad je pitanje na koji način će struka napraviti jednu formu, odrediti kontakt zone. U popodnevnim satima danas je održana i druga fokus radionica na kojoj su prisustvovali predstavnici mjesnih odbora i brojne udruge koje predstavljaju pojedine skupine građana. 1. svibnja, međunarodni praznik rada, tradicionalno se u najvećem istarskom gradu proslavlja u Šijanskoj šumi. Prije početka prvomajske proslave položeni su vijenci na Porta Rati. Vijenci su položeni na spomen ploču na kojoj su ispisana sljedeća imena: Luigi Lebek, Francesco Mrzljak, Odon Šmelcer i Francesco Sponza. To su bila četvorica pulskih radnika koji su poginuli u sukobu sa vojskom i karabinjerima 1. svibnja 1920. godine. Nakon prigodnih obraćanja, predstavnici grada Pule, sindikata, Istarske županije, zajednice Talijana i antifašističkih boraca položili su vijence na spomen ploču na Porta Rati, a među prisutnima je viđen i šef SDP-a Peđa Grbin. Nastupili su članovi kulturno-umjetničkih društava Lino Marijani, Matko Brajša Rašan te Puhačkog orkestra grada Pule sa prigodnim repertoarom, a svim sudionicima programa i mnogobrojnim prolaznicima podijeljeni su crveni karanfili. U Šijanskoj šumi, mjestu gdje Puležani tradicionalno slave praznik rada, program je počeo već u 10 sati i to nastupom pulskih mažoretkinja. Bio je organiziran raznolik program za djecu koji je uključivao i klauna Martinijusa. Oko podne počelo se sa dijeljenjem besplatnih porcija graha i u relativno kratkom roku podijeljeno je 2.500 porcija. I ove godine, u cilju promocije zdravog načina života, Klub rekreativaca u prirodi organizirao je pješačenje stazom Mali princ dugo 1 km. Proslava je potrajala do 17 sati, a lijepo vrijeme išlo je na ruku posjetiteljima svih generacija da uživaju u prvomajskom programu i prekrasnom zelenilu Šijanske šume. Evo dojmova 2 14-godišnjakinja, Ana Marije i Dore. Pa meni je baš jako lijepo, ima puno hrane i puno aktivnosti i lijepo je muzika, pa mi je baš lijepo. Jako je veselo, češće bi trebali biti ovakvi praznici, da se evo, svi skupimo ovdje i da lijepo slavimo praznik rada. Vam je ovo prvi put da ste ovdje? Ne. Ne, ovo je jedna rutina, već svake godine dolazimo i to smo svake godine. Da li čekate fažol, čekate ga jesti ili niste ljubiteljice? Pa ja mislim da ću ga jest, da, dosta ga volim. Ja nisam baš ljubiteljica. Šta ti više voliš? Gulaš. Ipak naše su mlade sugovornice imale i jednu zamjerku organizatorima. Pa da, mislim da ima malo previše stvari za djecu, za male bebe, a nema ništa baš puno za neke malo veću djecu kao nas dvije sa 14 godina. Možda neki ringišpil da stave, bilo bi lijepo. Znam da je bilo prošle godine, ali ove godine nema. To mi fali. U Šijanskoj šumi smo zatekli i Branislava, sakupljača boca, kako nam se sam predstavio, a kojemu je jučerašnji dan protekao u radnoj atmosferi. Ispunili smo mu želju da se preko kamere zahvali svim onim ljudima koji mu vrijednu sirovinu ostavljaju pored kontejnera. Skupljam boce i htio bi se zahvaliti mnogim ljudima dobre volje koji mi skupljaju boce, koji mi ostave boce kraj kontejnera. I puno im se htio zahvaliti u ovo ime, a htio bi pozdraviti i one koji nište boce ako se liječe na njih mjesto lijekova, to bi bilo dobro, onda svaka čast, pozdravljam i to. Hoće biti danas dosta boca ovdje? Pa ne znam, valjda hoće, ima dosta naroda, a koliko god dobijem, koliko zaradim, dobro je, ja sam zadovoljan. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem forumu. Ukoliko imate neko pitanje za Pulsku gradsku upravu, pošaljite pitanje na vijesti@tvnova.hr, a mi ćemo pokušati dobiti odgovor.
do idućeg druženja za točno tjedan dana, lijep pozdrav!